Irfan Bukva, Mujo Bukva, danas se brinu o kvalitetnom pečenju, mlado janetini, mlado janetini. Mal krvetni. Hena i gore, u dubokoj hladovini, imate njegov rošte iz njega specialitete. Da vidimo šta će biti ovdje na borbi, bit će izgleda je ovdje žestoko pakleno. Ide i ova borba. Ne da je nada. Ova je uvijeću. I ovdje je spremno je uvijeću. U ono da sam ovoj poziciji, ajde da bi se naježio isto Turpija. Junozovići su u frigu svirili, oni sada vrlo pomatraju. Nema dosta ni naših koridaša koje je korona odnijela. Svi koji se sjećaju Merke Čorovića, jednog starog veterana Esa da praske, puno vam hvala. Nema i nema ni broj koje mogu sve nabrojati. Ubio primjer se ranije. Ima čibu. Bili su to dobro ljudi. Čekaj!